želiš, budi i ti jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad. Pod zvijezdama takne nebo i putujem kroz svemir. Tad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Wings, taj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka Wings. 3 drevna pretka otkrila su Bloom da su njezini roditelji živi, zarobljeni negdje u nepoznatom dijelu svemira, a u Bloom se opet probudila nada. Želimo pronaći Valtora. Mislimo da je sad slab. A sa zvijezdama vode moramo ga moći pobijediti. Djevojke, možda je slab, ali sjetite se da ima čarolije koje je ukrao. Možemo uspjeti, upraviteljice. Tiranin kakav je Valtor može postati divlji kad se stjera u kut. Preopasno je. Nepobjediv sam. Da, ali nije tako izgledalo. Bez uvrede, ali te zvijezde vode su se zabole ravno u tvoju nepobjedivu stražnjicu. Možda moraš ukrasti još koju čaroliju i staviti je na hrpu s ostalima. Da, kao skupljanje moći u Ministarstvu čarobnjaštva. Tišina! Moje ime je Valtor i ja sam najveći čarobnjak u čitavom svemiru. Ne usuđujte se izazivati mene. Okej, daj se skuliraj, u pravu si. Pustit ćemo te na miru. Znaš, planiraj ili što već hoćeš. Da, samo viči ako nas trebaš. Wow, jeste li vidjeli to? Ružan! A mislila sam da mi se sviđa. Drage moje, priznajte, imamo grozan ukus za frajere. Prvo Darkar, sad Valtor. Družimo se s propalicama. Ja nisam propalica. Pokazat ću ja vama propalice. Cijeli Magix će zažaliti zbog dana kada me izazvao. Prizivam najmoćniju čaroliju čitavog svemira. Čaroliju 4 elementa. Vatre, vode, vjetra i zemlje. Posluži me! To je to? Ne, nego ovo. Vodo u mračni toranj. Vjetre u crvenu fontanu. Vatro u Alfiju. I zemljo u Magix. Sad mi recite tko je gubitnik.
Nekoliko tornada se približava našoj školi. Udarit će nas svake sekunde. To je upraviteljica Griffin. Čekajte, stavit ću je na konferenciju. Navire nam voda sa svih strana. Ovdje je potop. Stižu vijesti iz Magicsa. Pogodio ih je potres. Zgrade i ceste se ruše. Što se to događa ovdje u Alfiji? Vatra! Što? Stabla gore, čujem kako vrište. Cijela šuma je zahvaćena. Plamen ide prema nama. Idemo. Vatro, ugasi se! Ne mogu to podnijeti. Vrištanje je grozno. Zaustavit ću je! Enchantix! Poništenje sunca! Sad ću se posvetiti ovim stablima. U tom plamenu je mračna čarolija, ništa je ne može poništiti. A ništa nije izgorilo. Stabla gore, ali ne se gorjevaju. I vatra ne slabi. Znači li to da će zauvijek gorjeti? Da, Crvena fontana je razorena vjetrom, mračni toranj je potopljen vodom. Magic se raspada pod snažnim potresom. a mi smo napadnuti neprekidnim plamenom. Moramo ga zaustaviti, jer će inače sve uništiti. Idite, djevojke, spasite Magic, spasite nas sve. Došao sam najbliže što mogu. Tornado 1, idemo! Tornado 2, kreni! Tornado 3, kreni! Sretno, dečki! Sve je čisto, Timi. Primljeno, Sky! Aktiviraj sad! Bravo, uspjeli smo! Odlično! Dečki? Onuda, gledaj! Slušajte, cure, mogu osjetiti Valtorovu zmajevu vatru, pa ću vas ja voditi. Štit neće izdržati taj plamen. Školu bi mogla vrlo brzo zahvatiti vatra. Onda krenimo! A brinula sam što nisam uzela Badić. Stela, daj se prestani zezati. Do sad nisi skužila kakva je. Da, što smo mi u većoj nevolji, to se Stela više zeza. Pa, bolje da si ponijela štitnike za koljena, jer svi ulazimo unutra. Tamo je, osjećam ga. Gdje je tamo? Tamo nema ničega. Možda ipak ima nečeg. Pa krenimo onda. Tu ste napokon. A tu ćemo i završiti. Pretpostavljam da imate zvijezde vode. Ne mogu se boriti kada su one u blizini. Poslat će me natrag u dimenziju Omega. Znate li kako je tamo? Znate li kako je strašno tamo? O bohu, rasplakat ću se. Onaj tko želi uništiti svijet ne treba brinuti radi male vječne kazne. Nešto stvarno ne valja. Jedina zmajeva vatra koju sada osjećam je iza mene. Ali Valtor stoji ispred tebe. Osim?
Osim ako, Bloom, ovo bude kraj za tebe, a ne za mene. To nije on, to je zamka. Ispod jezera smo. Ne želimo biti zatrpane ispod zemlje. Idemo! Požurimo, tu postaje tijesno. Smanjite se sve. Bloom, požuri. Bloom, požuri. Prolaz se zatvara. Moja moć Enchantixa nije još kompletna. Hoću li ikad postati mini vila? Mene tražite. Da, i ovaj put neće biti milosti. Slažem se, nema milosti. O ne! Pazite! Štit konvergencije. Dodat ću odbijanje. Multiplikator. Pazite, cure. U redu, sredimo ga. Ni ne pomišljaj. Dobro gađaš. Tu dolje nema zvijezda vode. Samo ti i ja, Bloom. Tako je, Valtore. Vatra protiv vatre. Vatrene pčele! Auć! Pokrivam te, Bloom. Kutija konvergencije, Valtore. Ne možeš me zadržati. To ti misliš. I što ćeš sad, mala vilo? Osloboditi zvijezde vode? Dogovoreno. Nađi zmajevu vatru! Ovo je pripadalo drevnim čarobnjacima koji su prvi protjerali zvijezde vode iz čarobnog svemira. Sad ja kontroliram moć zvijezda vode. A to znači da ste gotove. Još uvijek te možemo pobijediti, Valtore. Sve dok ima i jedan atom snage u našim tijelima, mi ćemo se boriti. Nađi zmajevu vatru. Zvijezde vode su bolne, zar ne? Ovo je za tebe, Bloom. Da, ali zvijezde vode ne smetaju meni. Ni meni isto. Hajde, cure, zaštitimo Bloom. Budale, nećete me zaustaviti s tom jadnom snagom. Nećete moći dugo izdržati. Bez problema. Ne, vaš štit je slab i ako nastavite izgubit ćete svu snagu. A što onda? Onda će i vas uništiti. Zato idem tamo. Ne, nećeš. Ne možeš sad odustati. Slušajte, imam plan, ali morate ostati po strani dok vam ne dam znak. Ali Bloom! Bacite štit. Ovo nam je možda jedina šansa. Spremna na susret s roditeljima, Bloom. Što to ona radi? Vilinski prah me neće zaustaviti. Ja nisam čarolija, a nisu ni zvijezde vode. Ali je zgodno. Lijepo se uklapa s odlaskom u propast. Idem tamo. Ne, Lejla, nemoj.
Nemoj! Ali moramo čekati, vjerujemo da Bloom zna što radi. Ali što ako ne zna? O ne! A sad nestaje zadnji podsjetnik na kraljevstvo Domino. Gledajte! Sad. Dogovoreno. Sad ste vi na redu. A prije nego počneš, možda bih htio provjeriti stvarčice u škrinji. Nekako propušta. O? Ne! Vilinski prah možda ne utječe na tebe, ali utječe na tvoju kolekciju čarolija iz kutije. Čarolije Espera, sunce Solarije, ne! Što se tu događa? Kao da se igraju čorave babe. Vidi, sve je nestalo. Moj čarolije! Stani! Sva moć koju sam skupio, ne! Ne čaroliju elemenata. Ona je najmoćnija u svemiru, ne smije me izgubiti. Voda, vjetar, vatra i zemlja, vratite se! Ne smije nam uništiti školu. Ako ona nestane, i mi ćemo nestati s njom. Hej, prestalo je! Izgleda da smo ga uplašili. Jesmo face, ali ne baš tolike. Svi ovim putem. Nema izlaza. Primimo se za ruke, napravit ću balon oko nas. Nešto čudno se događa. Čini se da se vatra gasi. Katastrofa! Moja škola je postala fontana! Što se događa? Valtor je opozvao čaroliju elemenata. Potres je prestao. Što je sad? Voda vraća se opet u jezero. Maknimo se odavde, odmah! Zaustavite ih! Zaustavi si ih sam! Neću se utopiti! Hej, kamo ćete? Vratite se ovamo! Da bar imamo više vremena za razgovor. Ali ukratko, među nama je gotovo. Da, vidimo se, propalico. Hasta la vista! Svi idemo! Gledajte, čarolije se vraćaju u kraljevstva. Mislim da moramo prihvatiti jednoličnost. Opet smo suprotni.
smo! Bilo je hrabro od tebe što si se suočila sa zvijezdama vode. Hrabro, krasno i užasno strašno. Da, ne želim se nikad više tako brinuti za tebe. Jesi čula? Aha. Hvala vam, cure. Izgleda da su dobile dobru lekciju ovaj put. Mislim da ih trebamo pritvoriti. Mi ćemo se pobrinuti za njih ako vi to želite. Samo izvolite. Prošlo je dosta vremena od zadnjeg puta. Ne opet. Pašnjaci i leptiri. Cvijeće i uspavanke, molim vas, bilo što osim tvrđave svjetla. Nažalost, o tome ste trebali misliti prije udruživanja s Valtorom. Vidimo se. Zar ćemo se opet vidjeti? Pa, tako misle zvijezde. Slatkice moja, baš mi je drago da si dobro. I meni loptice. Svi zajedno za Vinksice! Hip hip hura! Bloom, drago mi je da si dobro i da je Valtor nestao. Da ti pravo kažem, nisam baš sigurna da je nestao. A zašto to misliš? Pa... Triksice su poražene, a Valtor je nestao. Za sva bića u Magicsu došlo je vrijeme dugo priželjkivanog mira, ali u kraljevstvu Crvene fontane nešto se ipak događa. To play!